Kada se tri kreativke nađu na okupu i ujedine energiju, rezultati su uvijek fantastični. Upravo tako bilo je s brendom Indestructible, koji se na hrvatskom tržištu pojavio prije 2 godine, da bi u srpnju 2020. bio otvoren i Concept Store. Ideja je da ovo bude nekakvo mjesto i oaza ne samo naših handmade proizvoda, nego i ostalih hrvatskih proizvoda, pa su tu već svoje mjesto našli mnogi brendovi kao što su Marali, Wu Studio, Like, Sexy Plexi, tako da smo jako ponosni na sve te suradnje. Indestructible brand je prvenstveno prepoznatljiv po ruksacima, ali trendseterice obožavaju i ostale proizvode, poput majci s porukama, crossbody torbica, trakica, gumica za kosu, hudica. Sve te ljepote nosi i simpatična majka dvaju djevojčica, u Instagram svijetu poznatija kao Curly Morena. Najviše su me svidjela zato što su drugačiji i privukle su me majice na prvu, zato što su majice koje mogu nositi ujutro i popodne i navečer i na štiklu i na tenisice, tako da mislim da to svi trebamo imati u ormaru. Imamo jednu torbicu bez koje se ne odvajam, zato što ide u sve i stvarno je, mogu vidjeti moji pratitelji na Instagramu da je stalno furam sa sobom. Na Instagram gleda kao na sjajan oblik marketinga, a pratitelji je vole, kaže, jer je autentična. Za većinu fotografija zaslužan je njezin suprug, a dvije djevojčice sve su više dio cijele priče. Starija već nas prati i čak mogu učiti od nje prije, a mala ide polako. Morena i Laura pokazale su nam kako se nosi Indestructible, a mi smo ovaj Concept Store stavili na obaveznu shopping rutu kada se nađemo u Zagrebu.